Živjeli smo najveće turbulencije u avionu. Dok sam se ja pribojavao, Duška je uživala u nudlima. A za to vrijeme ću vam pokazati kako izgleda WC. Ovdje je sve multipraktik. Što znači da u ovom WC-u koji jedva stane jedan čovjek, može sušit kosu, napuniti mobitel, oprat ruke ili nešto drugo. Ego, zanima me, što vi mislite, gdje odlazi ovaj otpad? Pazi glavu. I da, letimo za Dubai.